zadnje 4 godine sudjelujem sa jednom grupom svećenika, sa grupom mladih laika u evangelizaciji na Ultri i za mene je stvarno jedno veliko i vrijedno iskustvo. Koji je naš cilj tamo? Znači, ono kako je Papa Franjo pozvao, znači da mi crkva, mi svećenici trebamo izaći među ljude. Znači, to je naš jedan bio odgovor na njegov poziv. Znači, gdje god su ljudi, ja osjećam da svećenik tamo ima što raditi, da treba biti prisutan. I mi smo jednostavno tražili način kako doći do ljudi, kako doći na Ultri, pri svega susresti ih, ali naš pravi cilj je evangelizacija. Znači, prenijeti im iskustvo vjere, iskustvo crkve, ali kroz dijela milosrđa. Primjer, čuli ste mnogi vjerovatno kako smo to činili. Znači, imali smo vodu koju smo dijelili, bili smo im na raspolaganju za razgovor. Također, ako smo vidjeli da je neko previše popio, da je neko, ne znam, ležao na podu ili nešto, također bi mu pomogli. Ili, na primjer, one najjednostavnije stvari, da se neko od stranaca izgubio u gradu, da ga treba, ne znam, odvesti do kolodvora, da mu treba nešto pomagati. O, to je bio naš cilj tamo. Znači, pokazati svakom čovjeku da je vrijedan i vidjeti što mogu učiniti za njega, biti mu na raspolaganju. Bilo je zadnje 4 godine, uvijek nas je bilo recimo od 30 do 50, 60 ljudi koji su ono svjesno, slobodno odlučili posvetiti svoje vrijeme, koji su bili spremni možda i snositi troškove svega toga da bi se uključili, znači dati nekom čovjeku, pomoći drugom čovjeku i ne tražiti nešto za uzvrat. Meni je to nešto predivno.